Uvjerljiva pobjeda Hrvatske demokratske zajednice na izborima u Hrvatskoj, naravno, nedrago je dočekana ne samo od oporbenih stranaka u Hrvatskoj, nego cijenjeni gledatelji i u BiH i u SR Jugoslaviji, od strane medija otvoreno i gotovo bez ograda, a od politike i političara po običaju uvijeno i, kako se to popularno zna reći, iza kulisa. Muslimanskim medijima i politici, a isto tako i onim jugoslavenskim, nikako ne ide u glavu kako se tako dugo i uspješno na vrhu mogu održati dr. Tuđman i Hrvatska demokratska zajednica. To bi im svakako bilo puno jasnije da se malo osvrnu oko sebe, pogledaju svoja dvorišta i pragove, te dirigiranu demokraciju. No, oni će zato imati vremena, a mi u nastavku Dnevnika donosimo čestitke koje su u povodu izborne pobjede upućene u središnjicu HDZ-a. Poštovani gospodine predsjedniče, članstvo Hrvatske demokratske zajednice, hrvatski narod Bosne i Hercegovine u cjelini pozorno prati izvještaje o rezultatima izbora u Republici Hrvatskoj, matici svih Hrvata svijeta, i raduju se novoj pobjedi naše stranke. Stoji u pismu kojega je u ime Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine danas uputio predsjednik Božo Rajić doktoru Franji Tuđmanu, predsjedniku Republike Hrvatske. Ponovno se pokazalo i dokazalo kako hrvatski narod pamti i poštuje povijesna postignuća Hrvatske demokratske zajednice, koja nikada kao ni sada neće moći obezvrijediti neprirodne i šarolike koalicije.